Pozdrav svima, HNL počinje upravo danas najjačim dvobojem između Dinama i Hajduka na Maksimiru u 8 sati. A mi ćemo u današnjem videu napraviti prognozu HNL-a za sezonu 2023-2024. godine gdje ćemo porediti klubove od 10. do 1. mjesta. Odnosno od 1. do 10. ali ćemo od posljednjega prema prvomu. Uglavnom, vrlo je nezahvalno u ovom trenutku prognozirati rasplet sezone, budući da je transfer rok još skoro mjesec i pol dana pred nama i dosta se ekipa može značajno oslabiti ili pojačati u tomu vremenu, ali evo možda tada napravim nakon prilaznog roka drugu prognozu, ali ova će biti prva pred početak sezone. Dakle, biti će vrlo zanimljivo. Svakako novi prvoligaš je Rudeš, ostali smo bez Šibenika, pa ajmo krenuti tko će biti 10. a tko će biti na kraju prvak. Ajmo! Dakle, krećemo sa 10. mjestom. Na 10. mjestu sigurno da će biti, kandidiraju Rudeš, novi prvoligaš, kotira Gorica koja se prošle sezone jedva spasila, pa može kotirati i Varaždin i Istra, iako Istra prošle sezone napravila fantastičan rezultat, međutim otišlo je dosta važnih igrača, pa možda se vrate u svoje staro ozračje, borbu za opstanak. Uglavnom, moj pik za 10. mjesto je Rudeš. Novi prvoligaš naravno ne mora značiti, budući da su tek došli u prvu ligu, da će ispasti, međutim Rudeš stvarno nije doveo nekakva značajna pojačanja, uglavnom su dolazili igrači iz druge lige kao pojačanja. Trenerin je Robert Prostinački koji će biti novi trener u novoj sezoni u prvoj lizi. Mislim da Robert Prostinački nije tip trenera da može izvući ispod prosječne momčadi nešto više od onoga što oni mogu. Ne govorim ja da nije loš trener, samo da ne može napraviti nekakvu senzaciju. Tako da Rudeš vidim na 10. mjestu i vraćaju se drugu ligu. 9. mjesto biti će vrlo zanimljiva borba. Znači Varaždin, vidim tu Goricu, Istra, pa možemo slobodno reći i Lokomotivu ukoliko otiđu Kača, Venda i Stojković, da li oni mogu pretrpjeti teške gubitke i ostvariti loš plasman ove sezone. Ipak ja na ovoj poziciji vidim Slaven Belupo. Dakle, zašto Slaven Belupo? Slaven je pretrpio dosta odlazaka od prošle sezone, pošle dosta važnih igrača, ja bi samo napomenuo Jambora i Mudražiju, znači vrlo važni izostanci. Što se Slavena tiče, došlo je dosta igrača novih, relativno nešto nepoznatih, a dosta je bilo promjena, tako da mislim da Slaven Belupo bi mogao ove sezone odigrati jednu najlošijih sezona, najkritičnijih sezona u svojoj prvoj HNL povijesti. Dakle, Slaven Belupo 9. mjesto, pa neka bude šta bude. 8. mjesto, pa tu će biti zanimljivo, znači, opet imam, tu Istra, Gorica, sve ovisi, prilazni rok je vrlo težak, sve ovisi o Lokomotivi i da li će ostati bez važnih igrača kao što su Kačevenda, Stojković ili možda Čavlina ili sva trojica, to bi bilo vrlo značajno i za ovaj poredak, međutim, ajmo reći da neće ćemo ih staviti tu po sredini, budući da ne znam šta bi se moglo dogoditi. 8. mjesto dajem Varaždinu. Iako Varaždin ima dobru ekipu, Tonio Teklić će vjerojatno potići, odnosno otišao je gotovo već. Tako da će to biti značajan udarac za Varaždin. Ima Varaždin jako dobru ekipu, tu bez njega. Došli su Bručić i Vukušić, Ante je došao, tako da bi mogli oni zabijati dosta golova ove sezone. Kad se čovjek vratio u svoje staro najbolje ozračje gdje je najbolje igrao u HNL, mislim da ipak ne. Da Varaždin završava na 8. mjestu, da će biti značajan odlazak Teklića, da su prošle sezone imali isto neke poraze koji su bili drastično visoki, tako da vidim Varaždin na 8. mjestu, ne više od toga. 7. mjesto, Gorica. Znači Gorica je prošle sezone jedva ostalo prvoj HNL zahvaljujući Sopiću i njegovim, ajmo reći, nekakvom entuzijazmu i ostalih nekih ljudi koji su stvarno vjerovali da bi se Gorica mogla spasiti i nadoknaditi tako važan zaostatak za Istrom. Odnosno za Šibenikom, tako da su Gorica fantastično je odradila taj drugi dio sezone, međutim u početku ove sezone napustili ih je dosta važnih igrača, Bralić, Suk, Fruk i tako dalje. Imaće tu Gorica zanimljivih imena, pogotovo bi se osvrnuo na Kapolicu koja je došao iz Hajduka i stvarno je momak par puta proživio fantastične igre. Imamo tu i Krizmanića u obrani koji igra za U21 reprezentaciju, tako da ima Gorica zanimljivih igrača, međutim mislim da dalje od 7. mjesta ne mogu jer konkurencija je jaka, opet sve ovisi da li će Lokomotiva prodati svoje igrače, a Lokomotivu ćemo staviti ne na 6. mjesto jer na 6. mjesto dolazi Istra. Prošle sezone Istra odigrala jako dobro, jako dobro je odigrala 5. mjesto, fantastičan rezultat za njih, međutim ostali su bez trenera Goncala Garcije, ostali su bez Galileje i Cipet, Galileje u obrani.
ostali su bez Cesaresa u sredini terena, što su bili vrlo krucijalni igrači za momčad i trener. Tako došao je novi trener Karoglan iz Hajduka, pokazao Hajduku da može igrati tu igru na rezultate, igru na neriješen, da može eventualno pobijediti možda protivnika koji je malo jači od njih, tako da ih vidim tu kao nezgodnu ekipu i 6. mjesto mislim da bi čak pitanje oni i Gorica 6. ili 7. mjesto, znači njih ću staviti ja sad ovdje na 6. pa vidjet ćemo kako će to izgledati na terenu. 5. mjesto, dakle dajem Lokomotivi, ali naravno ukoliko ostanu Stojković, Kačamendo, da bi čak stavio možda i Dionica oko 4. mjesta, ovako će biti 5. Ovako će biti 5. Lokomotiva dosta dovodi igrača sa strane, imaju dobru skautsku službu, dovode dosta igrača sa ovih prostora, Albanija, Kosovo, Makedonija, Bosna i Hercegovina, to su mladi i talentirani igrači i pitanje kako će se oni pokazati u prvoj HNL, tako da Lokomotiva ima vrlo zanimljiv kadar. Ako ostane cijela ekipa na okupu, oni bi stvarno mogli napraviti rezultat viši od 5. ali evo sada će biti 5. 4. mjesto. Znači velika četvorka je u igri. Koga bi mogli staviti na 4. mjesto? Pa evo Osijek i novi stadion. Mislim da Osijek ipak nema toliku snagu i toliku sigurnost u igri da se suprotstavi ovoj ostaloj trojici. Osijek je napustio nekoliko igrača, međutim mislim da to neće biti nikakvi ogromni izostanci kod Čeberka, Takua ili Leovca. S druge strane došao je taj Pušić koji bi trebao biti jako dobar, došli su neki igrači, strani igrači koji nisu relativno poznati nama nešto puno, ali Osijek ima jako dobru ekipu i bez pojačanja nešto novih, znači imamo tu Mjereza koji će sigurno zabijati, imamo Caktaša, samo da mu trener nađe tu poziciju među prostoru ko što ima u Hajduku da zabija dosta golova, to bi bilo fantastično. Fiolić je jako dobar igrač, samo kada je na razini. Tako da ima Osijek jako dobru momčad, ali mislim da to nije izgledalo dobro prošle sezone. Tomas mi nešto ne dijeli uvjerljivo, tako da ih stavljam na 4. mjesto, ne više od toga. Rijeka, Dinamo i Hajduk. Tko će biti na kojoj poziciju zadnja 3? Bilo bi naravno sad sve logično da rečem Rijeka, Hajduk, Dinamo, ali Rijeka je odigrala prošli dio sezone drugi jako dobro. Jakirović je stvarno fantastičan trener, to se mora vidi se njegov pečat u igri, vidi se da je jako dobar. S druge strane imali su prelazni rok koji je bio vrlo solidan, dobili su tu par jako dobrih igrača od Radeljića, Ivanovića, Povega Pašalića koji dolazi iz Borussia Dortmund, pa Petrović, mislim to su jako dobri igrači. S druge strane odlazaka je normalno bilo, Ampem je otišao, Frigan vjerojatno, znači to je veliki udar. Sad došao je Fruk je došao iz Gorice koji bi po meni trebao biti fenomenalno pojačanje, gotovo u razini Frigana. Tako da mislim da Rijeka ima jako dobru momčad, ima jako dobru igru, tako da se može suprotstaviti ne Osijeku nego Dinamu ili Hajduku u borbi za veću poziciju od 3. Međutim, ipak mislim da budući da se Rijeka konstantno mijenja kadrovi, ekipe, igra, da taj veliki proces promjene igrača ipak bi mogao dovesti do toga da ne napravu to nešto više. Stavit ću ih na 3. mjesto, mada to ništa ne znači, ali evo stavit ću ih na 3. mjesto i na kraju 1. mjesto Dinamo ili Hajduk. Znači sad idemo, preskačemo drugoga i idemo odmah ko će biti prvak. Dakle, mislim da Hajduk zadnjih godina nije imao veću šansu da postane prvak HNL-a. Zašto mislim? Dakle, Dinamo je upravo smijenio, znači uprava je nova je došla, koja će sada pokušava nekakvi svoj put, nekakvu svoj pečat postaviti u Dinamu u njegovoj budućnosti. Tako da se radi na velikim promjenama u tomu kadru, u tomu dijelu kluba. S druge strane na terenu Dinamo je prodao, znači otišao je prošao Ošić, otišao, sada bi mogli Vanušec, Petković, Livaković, sve ti stožerni igrači trebali bi otići, Adem je otišao prošle godine. Dakle, Dinamo je u velikom stabiljenju, došli su ti novi igrači, međutim oni ne djeluju još toliko sigurno. Ovo je nekakvi međuprostor u kojemu sad treba inicijativu preuzimati Bulat i Baturina i ostali mladi što nadolaze, Marin koji se vratio s pozobje, tako dalje. Oni bi sad trebali preuzeti inicijativu i povesti Dinamo ka novim naslovima prvaka, međutim sad su u međuprostoru, još nisu, možda će doći neka velika nova pojačanja, znači Friga nije došla jer se Dinamo ne može trenutno konkurirati. Dinamo sada mora boriti sa klubovima iz Europe da dovedu pojačanje iz HNL-a, budući da je HNL postao tržište na europsko, znači tržište gdje se veliki klubovi zanimaju za naše talente, tako da Dinamo se više ne može boriti samo protiv Hajduka ili Osijeka, već se mora boriti protiv puno jačih inozemnih klubova. Vidjeli smo da je Frigan otišao u Belgiju, u novoga prvoligaša,
za 6 milijuna eura Dinamo znači tu nije mogao ništa. Tako da Dinamo slabiji na temu planu, pitanje je koliko su spremni uložiti i riskirati, njima je naravno glavni cilj Europa, tako da je HNL s druge strane malo zapostavljeno i tražu znači neka pojačanja da se mogu boriti na 3 fronta odjedan put. Dakle, u HNL-u bi možda mogla igrati nekakva već slabija ekipa, odnosno nepuni sastav. Tako da, s druge strane, Hajduk djeluje jako dobro ove sezone, došli su tu zanimljivi par pojačanja, mislim da još to nije to, da fali još tu koji igrač, znači fali još jedno krilo, baš dobro krilo, fali ta šestica baš dobra, da Hajduk bude stvarno konkurentan, ali mislim da imaju definitivno šanse da ove godine preuzmu taj naslov prvaka. I sada naravno ako rečem da će Hajduk biti prvak, onda naravno Hajdukovac, pa to govoriš, ako rečem da Dinamo da će biti prvak, onda ćeš reći pa normalno da će Dinamo biti prvak, to uopće nije predviđanje nikako, to je rutina, ali moje mišljenje, ja ću staviti da će Hajduk biti prvak ove sezone, upravo iz navedenih razloga, jer mislim da ima tu momča da je dobra. Mislim da Bišćan nije toliko dobar kao trener da ne drži tu dominantnu igru, već da igra na sigurno. Vidjeli smo prošli put u kupu, Hajduk je ipak bio u super kupu, Hajduk ipak išao u tu utakmicu malo čvršće, s većim gardom nekakvim. To je sve jedna utakmica, ne moram se naravno govoriti u cijeloj sezoni, ali mislim da Leko ima, ajmo reći da mi Leko zvuči kao trener sa boljim idejama, sa boljom filozofijom igre. Gledao sam Bišćana i u reprezentaciji i prije dok je trenirao u Maribor i tako dalje. Gledao sam Leka dok je trenirao ove belgijske klubove, tako da mi to djeluje, normalno igra je drugačije, ali djeluje mi kao Leko kao malo kvalitetniji trener u ovom trenutku. Mislim da će biti vrlo zanimljiva borba, mislim da bi se Rijeka tu mogla uključiti u nekom trenutku sezone, ali ajmo staviti mi ovdje Dinamo na drugo mjesto i Hajduk na prvo mjesto, pa vidjet ćemo na kraju sezone, a možda napravimo još jednu prognozu, naravno kad završi prijelazni rok, jer onda će biti situacija možda puno drugačija. Uglavnom, to je ta, znači, Hajduk je prvak HNL-a 2023-2024. Ostaje nam još samo da izdvojimo individualce, dakle za najboljega strelca naravno tu ću baciti da će biti možda Marko Livaja, logično da mi moramo njega staviti tu, pa zatim Tonija Fruka koji je došao u Rijeku, sjajna prošle sezone u Gorici, ove sezone u Rijeci bi trebao biti, ne bi trebao biti glavni strijelac, ali će biti, mislim da ima jako dobre kvalitete, da se radi igrač koji će biti potencijalni reprezentativac u budućnosti i tu bi stavio naravno Ramona Miereza jer očekujem da Osijek, ako će zabijati golove, da će zabijati preko njega. Što se tiče asistencija, tu svakako opet stavljamo Livaju, zato što je prošle godine bio najbolji asistent i strijelac, pa tako da mislim uvijek moramo staviti jer ovega iz prošle sezone, to je bilo neozbiljno da ga ne stavimo. Baturinu stavljam tu jer mislim da će Baturina organizirati taj Dinamo napad, igru prema naprijed, mislim da će on mali je ekstra talenat, znači brutalan igrač za HNL već sada. I tu ću staviti Petkovića ako ostane, jer Petković je u ovoj situaciji mislim da je pokazao koliko puta zna asistirati, kako zna podvaliti tu loptu, mislim da je stvarno sjajan dio njegove igre. I moramo još izdvojiti trojicu igrača koje treba pratiti ove sezone, to je Mladen Devetak koji je došao u Istru iz Palerma na posudbu, radi se o lijevom bebeku koji je vrlo talentiran, mislim da je za HNL pun pogodak. Pa zatim imamo Fete Fetaija iz Lokomotive, 18-godišnjak Makedonac, radi se o velikom talentu makedonskom, tako da evo sada će biti u Lokomotivi, mislim da bi mogao stvarno, ukoliko dobije priliku, pokazati dosta. I tu ću još staviti Luku Kapolicu, koji je igrač Gorice, koji je prošle sezone u par puta pokazao vrlo solidnu igru, vrlo solidnu naznake talenta, a mislim da će ove sezone, budući da je Gorica ima, da će u prvoj postavi, tako da mislim da će se tu još više pokazati i da će se pokazati jako dobro. Uglavnom to bi bilo to, bili smo prvih 11, što vi mislite, tko bi po vama mogao osvojiti prvu hrvatsku ligu ove sezone i zašto, ostavite u komentarima, a mi se vidimo sljedeći puta u novom videu.